Lana Roje Miličević, Frankina 3D prijateljica. Od tog dana, kad je stvorena Angie, Franka svakodnevno brine o njoj. Kako i ne bi kada zvijezda poput Angie zahtjeva puno pažnje. Treba je voditi na probe s bendom, na satove plesa, kod frizera, stilista, u studio na snimanje i još 1000 stvari. Nakon toliko obaveza, Angie zaslužuje i da se malo zabavi. Organizira joj tulome na bazenu, druženja s prijateljicama i teniske mečeve. I dok Angie cvjeta zbog pažnje koju joj poklanja njezina vlasnica, Frankin život vene kao cvijet bez vode. Osim škole i satova klavira na koje je mama natjera, većina ostalog vremena posvećena je Angie. Pored vječito upaljenog ekrana nalaze se kola, čips i napolitanke. Više nije ni svjesna koliko ih jede jer su sve njezine misli usmjerene na Angie.